Uvjerljiva pobjeda Željka Kolara u Krapinsko-zagorskoj županiji, dok će se u Zagrebačkoj županiji župan saznati u drugome krugu. Zoran Gregurović s uvjerljivih 59% glasova ostaje na čelu Krapine. U drugi krug za župana Zagrebačke županije idu Stjepan Kožić i Mihael Zmajlović. U općini Brdovec na birališta je izašlo samo 37% birača. Načelnika traže u drugom krugu. Epidemiološka situacija u Krapinsko-zagorskoj županiji stabilnija. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Vi gledate podnevne vijesti televizije Zapad. Nakon jučer održanog prvog kruga lokalnih izbora na čelu Krapinsko-zagorske županije ostaje dosadašnji župan Željko Kolar, koji je osvojio preko 50% glasova. Tko će pak biti župan Zagrebačke županije saznaće se 30. svibnja, a glasači će u drugom krugu birati između Stjepana Kožića i Mihaela Zmajlovića. Željko Kolar vodit će Krapinsko-zagorsku županiju i u narodnom mandatu, nakon što je s 56% glasova premoćno pobjedio u izboru za župana. Istaknuo je kako su građani Zagorja prepoznali kako sve do sada učinjeno, tako i program za budućnost. Ovo je samo pokazatelj da mi vodimo jednu odgovornu politiku, da su ljudi prepoznali naš rad, naše strateške projekte koje smo proveli, naš plan za budućnost koji smo pripremili i novi razvojni sporazum koji moram potpisati sa premijerom Plenkovićem. I velika zahvala svim kolegicama i kolegama iz SDP-a na podršci, koalicijskim partnerima HSS-u i HSU. I ovo je zapravo jedan nastavak, jedan kontinuitet rada, jer ne možete varati ljude, ne možete davati lažna obećanja, ne možete se probuditi nakon 4 godine i u mjesec dana kampanje dobiti povjerenje ljudi. To tako ne ide. Na izborima za županijsku skupštinu lista SDP, HSS, HSU osvojila je također najveće povjerenje građana s prikupljenih 46% glasova, a predsjednik SDP-a Krapinsko-zagorske županije Siniša Hajdaš Dončić dao je osvrt na općine i gradove u kojima njihovi kandidati idu u drugi krug. Sada ćemo tih 14 dana pokušati pomoći našim kandidatkinjama. Dakle, mi smo liste pomladili. Imamo, a vjerojatno u Hrvatskoj, najveći broj žena, što mi je posebno drago. Dakle, osoba koje su se ipak bacile na glavu, što je teže nego muškarcima. I vjerujem da uz Primorsko-goransku iz Rijeku je to jedan novi, topli vjetar promjena. Župana Zagrebačke županije saznaćemo ove izbore tek u drugome krugu. Kako je aktualni župan Stjepan Kožić skupio 44,93% glasova, a kandidat SDP-a i HSS-a Mihael Zmajlović 29% glasova. Kada govorimo o Zagrebačkoj županiji, isto, dakle, ulazimo u drugi krug, ali je gospodin Kožić, aktualni župan, zaista u vidljivoj prednosti. Ne sumnjam da će i on biti novi župan, a isto tako da će većina u Zagrebačkoj skupštini biti na istom tragu. To su i rezultati prvog izbornog kruga i pokazali. Prema ovome što sada možemo vidjeti prema obrađenim biračkim mjestima, ispada da nakon 20 godina Kožić ne ide, nije pobjedio u prvom krugu, a to znači da većina stanovnika Zagrebačke županije ipak želi promjene. To znači da žele modernu, efikasnu županiju, upravo onu koju smo htjeli prikazati u ovim nekoliko mjeseci. I zato pozivam sve birače, sve stanovnike da u drugom krugu izađu na izbore i da daju podršku upravo takvoj županiji. Što se tiče županijske skupštine, lista na čelu s SDP-om osvojila je preko 25% glasova. Samo 1% manje ima lista HDZ-a, a na trećem mjestu sa 16% glasova nalazi se nezavisna lista Stjepan Kožić. Grad Krapina svoje povjerenje za gradonačelnika po treći je put dao kandidatu HDZ-a Zoranu Greguroviću. Kandidat za župana Ernest Važić nije uspio preuzeti poziciju župana Krapinsko-zagorske županije, već je na njezinom čelu ostao Željko Kolar. Na lokalnim izborima građani grada Krapine po treći su put izabrali Zorana Gregurovića za svog gradonačelnika. Gregurović je jedini gradonačelnik Krapine koji se kandidirao i osvojio treći mandat za ovu poziciju. Koristim priliku da zahvalim svim svojim sugrađanima na ukazanom povjerenju. Zahvaljujem svima koji su mi dali svoj glas, ali isto tako zahvaljujem i svima koji su dali glas i protukandidatima. Svima, ono što nakon svakih izbora ponavljam, svima treba biti samo jedan cilj i od sad u Krapini treba postojati samo jedna stranka, a to je Krapina. Odnio je premoćnu pobjedu već u prvom krugu i to s preko 60% osvojenih glasova.
HDZ-ova lista osvojila je i većinu u gradskom vijeću s osvojenih 10 od 15 mandata. Ernest Važić, kandidat HDZ-a za župana Krapinsko-zagorske županije, čestitao je protukandidatu Željku Kolaru na odnesenoj pobjedi. Čestitam Željku Kolaru na ostvarenoj pobjedi na izborima za župana Krapinsko-zagorske županije, ali isto tako čestitam i svim kandidatima i kandidatkinjama na lokalnim izborima i za načelnike i gradonačelnike u općinama i gradovima Krapinsko-zagorske županije. I tu moram priznati da je Hrvatska demokratska zajednica ostvarila izvrstan rezultat u mnogim jedinicama lokalne samouprave. Iz HDZ-a naglašavaju kako su zadovoljni ostvarenim rezultatima i poručuju kako će nastaviti raditi u Krapini kao i do sada. Nakon godina uvjerljive pobjede već u prvom krugu, Stjepana Kožića ove godine čeka drugi krug u utrci za mjesto župana Zagrebačke županije. S druge strane u opoziciju očekuje ga Mihael Zmajlović, kandidat SDP-a i HSS-a, stranaka s kojima je još uvijek aktualan zagrebački župan osvojio prošle izbore. Neizvjesna utrka za Zagrebačku županiju. SDP-ov i HSS-ov kandidat za župana Mihael Zmajlović s još uvijek aktualnim županom Stjepanom Kožićem borit će se u drugom mandatu za čelno mjesto nad Zagrebačkom županijom. Nakon 20 godina Kožić nije pobjedio u prvom krugu, a to znači da većina stanovnika Zagrebačke županije ipak želi promjene. Žele modernu, efikasnu županiju, upravo onu koju smo htjeli prikazati ovim nekoliko mjeseci. Najdugovječniji župan Zagrebačke županije koji je na tom mjestu od 2001. godine na prošle izbore ušao kao HSS-ovac uz podršku SDP-a. Na ove izbore otišao sa svojom strankom i podrškom opozicije HDZ-om. Zmajlović smatra kako su promjene neminovne. I zato pozivam sve birače, sve stanovnike da u drugom krugu izađu na izbore, da osujete plan HDZ-a koji je zapravo želio iskoristiti Kožića kao poznato ime, da pobjedi na izborima, da onda funkciju vođenja županije povedu njegovi zamjenici. Što se županijske skupštine tiče, tu su SDP i HSS u prednosti sa 25,7%. Slijedi ih koalicija HDZ, HSU, HNS, HSLS sa 24,7%, dok je Stjepan Kožić sa svojom nezavisnom listom na trećem mjestu s tek 16,27%. Što je dobro, što me veseli i mislim da i cijela struktura županijske skupštine kako sada izgleda prema privremenim rezultatima da aktualni župan i njegova koalicija sa HDZ-om nemaju većinu. Koalicija SDP-a i HSS-a pobjedu je odnijela u zagrebačkim gradovima Jastrebarsko i Vrbovec, a drugi krug još se čeka u Samoboru, ali i u općinama Kloštar Ivanić i Brdovec. Hoće li nakon 20 godina doći do promjene vlasti na županijskoj razini, saznaćemo 30. svibnja u drugom krugu lokalnih izbora. Jedna od najvećih općina u Hrvatskoj, Brdovec, tražit će načelnika općine u drugom krugu. SDP-ov aktualni načelnik ostao je bez ponovnog reizbora u prvom krugu za samo nekoliko glasova, a na biralište je izašlo samo 37% birača. Aktualnom načelniku Alenu Prelecu nedostajalo je samo 14 glasova za ponovni reizbor na čelo općine Brdovec. Osvojio je 48,98% glasova, a s njim će u drugi krug HDZ-ov Ilija Tokić, kojeg je zaokružilo 24,90% birača. 49% za načelnika u prvom krugu, velika prednost, ali nedovoljno da bi evo u prvom krugu pobijedili. Tako da, evo, što reći, nadao sam se da će to biti u prvom krugu. Vjerovao sam da smo stvarno puno toga ostvarili u općini Brdovec, pozitivnog, dobroga, što će ljudi znati i cijeniti. Ali evo, i ovo je dobar rezultat. Zahvaljujem svima onima koji su izašli, dali nama glas. Idemo u drugi krug i trudit ćemo se da tom drugom krugu evo, pobjedimo i ponovo vodimo općinu Brdovec. Što se tiče općinskog vijeća, od mogućih 15 lista SDP-a i HSU-a osvojila je 7 vijećnika, te se nadaju da će uz dosadašnje partnere kreirati vlast. Malo se promijenilo. Evo tu imamo sad domovinski pokret koji do sad nije bio, imamo dva vijećnika, jedan vijećnik liste Stjepana Kožića, imamo 4 vijećnika HDZ-a, evo uz naših 7
SDP HSU i jedan HSS. Mislim da će to biti i dalje onako stabilno, dobro vijeće kao što smo i ovih 4 zadnje godine bili u koaliciji. Prelec je istaknuo da je zadovoljan i rezultatima u mjesnim odborima, dok nije zadovoljan veoma malom izlaznošću od 37%. Epidemiološka situacija u Krapinsko-zagorskoj županiji stabilnija je u odnosu na prethodno razdoblje. Do sad je cijepljeno više od 2300 zdravstvenih djelatnika prvom dozom, te više od 1800 njih drugom dozom. Zavod za javno zdravstvo pozvao je sve zainteresirane da se prijave za cijepljenje svojim liječnicima obiteljske medicine. Prvi val zainteresiranih osoba za cijepljenje u Krapinsko-zagorskoj županiji je pri kraju, te iz zavoda pozivaju mlađe osobe da se prijave za cijepljenje. Znači, u našoj županiji je sustav cijepljenja preko liječnika obiteljske medicine. Apeliramo na ljude, javite se svojim liječnicima, bit ćete vrlo brzo primljeni na red. Imamo dovoljno cjepiva, imamo dovoljno kapaciteta sve procijepiti i zaista evo, bilo bi šteta to propustiti i bilo bi šteta da se u čim kraćem vremenu ne procijepimo i da si na taj način možemo osigurati nekakav normalni život. Epidemiološka situacija u školama je bolja nego što je bila prethodnih tjedana. Maturanti završne razrede po A modelu, ostali po modelu B ili kombinacije A i C, ako osnovna škola naravno i dalje po modelu A. U onom trenutku kad maturanti izađu iz škola, vraćamo sve učenike u prvu smjenu, odnosno po modelu A, i na taj način opet držimo onaj dio, ovaj 40% zapravo ukupnog broja učenika manje u prijevozu. S obzirom na pad broja zaraženih u županiji, Kolar je najavio da će Krapinsko-zagorski stožer uputiti prijedlog nacionalnom stožeru da se od 1. lipnja popuste mjere za održavanje svadbenih svečanosti. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja podnevnih vijesti. Gledajte nas ponovno u 17.30. Do tada, lijep pozdrav!